Nemate priključak na javnu kanalizaciju? Onda ste u velikom društvu. Oko 85 milijuna stanovnika Europe ima isti problem, ali ako pogledamo s druge strane, to uopće i nije problem. Posebno u perifernim područjima izgradnja malog postrojenja za pročišćavanje otpadnih voda je više puta jeftinija od priključka na javnu kanalizaciju sa sve većim troškovima zbrinjavanja otpadnih voda. Ali nema razloga za brigu, jer mi vam uz pomoć Revateka možemo ponuditi rješenja za zbrinjavanje otpadnih voda, koja su za vas, vašu obitelj, zajednicu ili vašu proizvodnju individualno prilagođene. Kod izbora uređaja nemojte se odmah bez razmišljanja odlučiti o malom postrojenju za zbrinjavanje otpadnih voda. Dugi vijek korištenja, funkcionalnost, niski troškovi rada i niski tekući troškovi kroz desetljeća neka su vam osnovni temelj za odluku o nabavci uređaja za zbrinjavanje otpadnih voda. Sve to i još više od toga nude vam Revatekova mala postrojenja za zbrinjavanje otpadnih voda, jer Revatek već danas razvija uređaje za potrebe sutrašnjice. Više stotina tisuća korisnika iz cijele Europe već vjeruje Revatekovim malim uređajima za zbrinjavanje otpadnih voda. Revatek nudi široku paletu za individualno zbrinjavanje otpadnih voda, kompletne uređaje za novogradnju, ugradnu opremu za zbrinjavanje kod postojećih septičkih jama i male uređaje za pojedine dijelove naselja do 250 stanovnika, hotele ili ugostiteljske objekte. Sve sa SBR tehnikom zbrinjavanja i prema modernim europskim standardima. Inteligentan, odgovoran i ekonomičan odnos prema vodi je Revatekov glavni cilj već od 1993. godine. Naš visoki nivo kvalitete i naša inovativna snaga doprinijeli su nastanku jedinstvenog proizvoda na području korištenja kišnice i gradnje malih uređaja za zbrinjavanje otpadnih voda. Kao što je, na primjer, prvo malo tipsko postrojenje za zbrinjavanje otpadnih voda s dodatkom SKS, koje u cijelosti djeluje bez odvoza viška mulja. Danas spadamo među vodeće tvrtke na području decentralizirane tehnike zbrinjavanja voda u Europi. Na osnovu iskustva kod izrade više od 10.000 uređaja godišnje nudimo vam proizvode s europskim certifikatom kvalitete i za vrlo uvjerljiv omjer cijene i mogućnosti. Kroz sljedeće predstavljanje mi ćemo vam prikazati sve prednosti i mogućnosti individualnog pročišćavanja otpadnih voda. Revatek. Mi pročišćavamo za vas.